Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji, dobrodošli u Izdvojeno. I ove godine hrvatska udruga Ars Organis Iscije najavljuje bogati festivalski program s ciljem promidžbe vrijedne, kulturne i sakralne baštine Lijepe nam naše. Festivalsku sezonu otvara kao i uvijek Međunarodni orguljaški festival Ars Organis Iscije, kojeg najavljujemo večeras, a koji po prvi puta kreće iz Zagreba. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Dobrodošlicu želim Valentini Badanjak-Pintarić, predsjednici Hrvatske udruge Ars Organis Iscije. Lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav i vama i svim gledateljima Laudato televizije, našeg medijskog pokrovitelja, i hvala vam na tome. Evo, ja vjerujem da su naši gledatelji vas već i zapamtili. Vrijedno radite svake godine na svim ovim programima. Trudite se svima prezentirati, približiti, dočarati tu ljepotu naše baštine i tradicijske kulture. Ono što je posebno zanimljivo u ovom Međunarodnom orguljaškom festivalu koji uvijek otvara tu vašu sezonu, a to je, dakle, Orguljaški festival Ars Organis Iscije, koji, kao što ste rekli, prvi puta je izašao s nekog svog uobičajenog područja i kreće iz Zagreba. Pa idemo malo samo za početak prošetati. 18 godina je puno, ne možemo naravno sve u detalje, ali one neke najbitnije stavke koje su vam se urezale u pamćenje, zbog kojih zapravo nastavljate dalje, ono što vas uvijek pokreće iznova na ovakve projekte? Pa, uvijek se sjećam početaka. Pred 18 godina još je bilo zapravo gotovo nezamislivo većini ljudi. Orgulje su povezivali isključivo uz liturgiju, uz svete mise, i orgulje kao koncertni instrument zapravo nisu bile toliko popularizirane koliko su ipak danas. Pa evo, zahvaljujući Ars Organis Iscije festivalu, pa onda te prve godine kada je trebalo festival otvoriti, to na jednoj međunarodnoj razini, i dovesti ime koje će biti zvuk i koje će onda privući i podršku Ministarstva kulture i svih onih koji onda već godinama podržavaju festival, i ove godine festival ide pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske. Pa taj moj privatni odlazak u Amsterdam, pa vlakom u Alkmaar, profesora Rajcea Smica, koji je onda oduševljen našom kulturnom baštinom, našim orguljicama u selima, koje su potaknule zapravo pokretanje ovoga festivala. Orgulje iz 1777. godine, koje, evo, nažalost, danas čekaju obnovu crkve Svete Magdalene, Marije Magdalene u selima, koja je jako stradala u potresu. Pa on, evo, oduševljen tim našim instrumentom došao ovdje za jedan vrlo simboličan honorar uz pomoć nizozemske ambasade, koja je platila put, i tako. To su bili nekakvi počeci, i zapravo ideja je bila održavati festival na tim orguljama. Ali onda kako se priča razvijala i kako smo uvidjeli da zapravo na području Sisačke biskupije u vrijeme Domovinskog rata cijela sakralna baština, onda i taj orguljaški fond orgulja povijesnih, doživio strašna razaranja, i gotovo 30 povijesnih instrumenata su zauvijek izgubljeni, a opet jedan veliki dio orguljaške baštine je, eto, zubom vremena i nekako nemarom u režimu koji nije mario do toga, eto, jednostavno prepušten propadanju. A onda prepušten propadanju i svih ovih godina, jer se ne obnavljaju, jer uvijek ima, nažalost, nekih drugih prioriteta. Pa sad taj potres koji je opet skrenuo nekako pažnju sa samih orgulja opet na crkve, na obnovu crkava i tako.
Tako da mi smo se onda zapravo iz sela, koja je bila početna točka, počeli širiti prema onome što smo zaticali na terenu, orgulje koje je trebalo ugoditi, urediti, dovesti u koncertno stanje i onda prezentirati orguljašku baštinu Sisačke biskupije. Uspostavom Sisačke biskupije ta cijela naša festivalska priča dobila je zapravo snažan vjetar u leđa. Sisački biskup Vlado Košić postaje patron festivala, podržao sva naša nastojanja i počeli smo na neki način porguljavati novo izgrađene crkve koje su nekada imale povijesne orgulje, pa su tako orgulje stegle u Hrvatsku Kostajnicu, u Petrinju, u Sisak, u Žažinu, u Glinu na kraju. I sad, nakon tog jednog velikog, i osim što su se i crkve su i krajevi su dobili orgulje, i publika se razvila, i taj interes za literaturu koja se izvodi na orguljama, koncertnu literaturu, je uistinu porastao, i onda se dogodio potres. I onda smo jedno 10 godina napravili korak unazad, ali nismo odustajali. Priča se nastavljala i zapravo taj oporavak još uvijek traje, kako u festivalu, tako prvenstveno u cijeloj sakralnoj baštini, u cijelom kraju koji je nastradao. I evo ove godine, s obzirom da u Petrinji, ako smo se nadali da će to već biti, da će već biti moguće otvoriti festival na petrinjskim orguljama, ove godine smo morali odlučiti izaći iz okvira Sisačke biskupije i potražiti zapravo pomoći u Zagrebu, koji isto tako stradaju, gdje isto tako imamo situaciju sa sakralnom baštinom i cjelokupnom kulturnom baštinom i orguljama koja je eto potresena. Ove godine i glinske orgulje, nažalost, nisu u funkciji. Sve je to nekako zapravo rezultat tih nemilih događanja koje je to potres prouzročio. Ali lijepo je zavidjeti da vi ne posustajete, da ste i dalje na tom istom putu kojeg možemo reći, pokušavate raskrčiti za sve one koji će i doći i zainteresirati se i konačno nešto poduzeti onoliko koliko je njihova moć i mogućnost da to doista učine. I koliko vidim iz ovog programa i opisa, imali ste jako dobar zapravo razlog i lijepo ujediniti i ovaj zagrebački kraj unutar svoga programa. Tako i je. Onda krenuti sa Zagrebom. Pa idemo to malo pojasniti. Dakle, početak u crkvi Svetog Marka. Tako je. Postoji puno veza zašto Crkva Svetog Marka, ali prvenstveno su orgulje veza. Jer kako je bilo u planu otvoriti festival u Petrinji, a petrinjske orgulje koje danas imamo, koje su zapravo postavljene iz Crkve Svetoga Marka na mjesto nekadašnjih orgulja u nekadašnjoj crkvi Svetoga Lovre, koja je u Domovinskom ratu nažalost uništena, i tu su bili prekrasne Hefererove orgulje, i onda opet rad te graditeljske obitelji je iz Svetoga Marka završio u Petrinji. A to su u crkvi Svetoga Marka, to su bile orgulje iz 1936. koje zapravo fonički materijal je još i stariji, još s kraja 19. stoljeća. I to su dakle orgulje koje je Heferer napravio prema dispoziciji Franje Duganja starijega. Ove godine obilježavamo 150. obljetnicu rođenja Franje Dugana starijega, a on je, osim što je bio i orguljaš i vodio tadašnji zbor koji su današnji oratorijski zbor crkve Svetog Marka Cantores Sancti Marci, zapravo nekako oni su ga naslijedili, jer je zbor djelovao od 20. do 46. mislim, i onda je prestao sa djelovanjem, i onda su 1988. mislim da su kantoresi osnovani i nastavili tu bogatu slavnu tradiciju, a taj zbor je upravo vodio
i Franjo Dugan stariji, dakle, negdje 20. godina prošloga stoljeća. Tako da se puno veze ispreplalo u tom koncertu otvorenja. Zašto baš, evo, u Župnoj crkvi Svetoga Marka Evanđelista u Zagrebu? Zašto povodom 150. obljetnice rođenja Dugana, Franje Dugana starijega? Pa evo, odgovore na to, na ta sva pitanja naša publika, koju itekako pozivamo da slobodno dođe, može naći upravo na tom mjestu u nedjelju 5. svibnja u 19.30 oratorskim zborom ravnaće Jurica Petar Petrač, a Pavao Mašić sviraće orgulje na tom koncertu. Koje će skladbe biti izvedene? Kako je osmišljen taj početni program? Pa zapravo je, Duganove skladbe su više manje nosioci ovoga programa, ali bit će i Baha. I, eto, nešto ostavimo za iznenađenje publici. Onda se nakon Zagreba selite već odmah idući dan, dakle Martinska Ves. Koje je to područje, odnosno, dakle, vidimo Župna crkva Svetoga Martina Biskupa, što imamo tamo? Vi ste nekako, ono što mi je uvijek fascinantno kad s vama razgovaram je zapravo da ste, možda ni sami niste to slutili, ali od samog početka kako ste krenuli s ovim programima, nekako i svu tu povijest i sve ono što postoji, dakle, što se tiče i sakralne umjetnosti i ove ostale, sve ste povezali, sve ste naučili, svugdje ste zapravo dospjeli na temelju ove ideje kako oživjeti tu tradiciju i baštinu. Da, da, puno sam i osobno naučila i naravno kad prezentirate glazbom sakralnu baštinu, pogotovo orgulje, onda to obuhvaća zapravo, budući da orgulje u Sisačkoj biskupiji i tu tradiciju orguljanja pratimo već gotovo 300 godina, naravno da onda to obuhvaća i povijest i našu kulturu i kulturni identitet naroda i naše skladatelje, tako da i naše suvremene skladatelje i mlade orguljaše i sjajnih orguljaša imamo, tako da sve je to nekako uvezano. U festivalu sljedećeg dana, već 6. svibnja, idemo u Martinsku Ves, to je tradicionalno naše mjesto okupljanja gdje imamo jedne od najstarijih orgulja u Sisačkoj biskupiji koje su kontinuirano u upotrebi. Zapravo su one iz sela, rekla bih, starije, ali ove su ipak cijelo vrijeme od kad su postavljene u upotrebi. I zapravo to su orgulje iz 1881. godine Mije Heferera, orgulje koje već nakon potresa nismo, znači sve ove godine nismo mogli čuti jer je crkva isto tako stradala i već sam mislila da ni ove godine neće biti moguće i mi smo planirali, to bi bio još jedan koncert kojim bismo izašli iz naših okvira Sisačke biskupije i u planu je bilo da ćemo u Vukovini u crkvi Pohoda Blažene Djevice Marije održati jedan koncert na Brandlovim orguljama koje tamo imamo. Međutim, evo, em je situacija u Vukovini takva da župnik baš nije sa zdravljem dobro, a i dogodila se, baš se to nekako sve potrefilo, da je u to vrijeme kad smo raspravljali što ćemo sa Vukovinom, da se javio naš Domagoj Sremić, koji je veliki ljubitelj orgulja i orguljaš te crkve, javio: orgulje su spremne, pregledane, uređene, crkva je spremna, stignemo li se još ubaciti u festival? Tako da je to dobro se sve posložilo, da naš međunarodni gost Ulrich Walter, sjajni austrijski improvizator, orguljaš koji je poznat našoj publici još iz Žažine, sa orgulja kojih danas nema, jer je ta crkva, sjećate se vjerojatno, i orguljaš tih orgulja je poginuo skupa sa, isto kako su i te orgulje u potpunosti uništene u potresu sa crkvom. Tako on je na tim orguljama, tek kad smo ih postavili odmah sljedeće godine, 2012. na 6. izdanju festivalskom, nastupio u festivalu i predstavio se našoj publici i bio oduševljen našim ljudima.
i našom kuhinjom. I u Letovaniću su ga dočekali pod sulice i sada već, nažalost, pokojni Božidar Škofač. I sam toliko je bio oduševljen i sad se toliko veseli povratku u naš festival jer ima te lijepe uspomene. I evo, Ulrich Walter u ponedjeljak 6. svibnja u Crkvi Svetog Martina, biskupa u Martinskoj Vesi. Biće to krasan koncert. Sjećam se da smo mu na tom koncertu u Žežini netom prije koncerta zadali temu, jednu poznatu našu temu, Marijansku. I on je na kraju koncerta izveo jednu dugu improvizaciju. Svi smo naravno prepoznali temu, ali to što je on od nje napravio, oduševio je publiku i tome se nadamo onda i ove godine. A onda festival u nastavku programa, kao i svake godine, donosi i nova, festivalska nova orguljaška imena. Naravno da su to umjetnici koji su već i tekako etablirani, nagrađivani i ozbiljni orguljaši. Došao je i na njih redu Ars Organicisticije, to su Dubravko Čepulić Polgar i Ursa Ljuban. Dubravko je evo, tri puta prvo nagrađen na Hrvatskom državnom natjecanju iz Orgulja. Dobitnik je dvaju Oskara, dviju rektorovih nagrada. Lani je drugo nagrađeni na 11. Hrvatskom natjecanju mladih glazbenih umjetnika Papandopoulou u kategoriji Orgulja. Dobio je i na međunarodnom natjecanju u Mariboru prvu nagradu, ostvarivši najbolji rezultat u svim kategorijama. Dakle, riječ je zaista o jednom vrhunskom umjetniku orguljašu. On je od 2015. godine glavni orguljaš Crkve Bezgrešnog srca Marijina u Zagrebu. Naslovni orguljaš Klape Svetog Jurija, Hrvatske ratne mornarice. Tako da sad, evo malo ću samo preletiti kroz njegov životopis, uistinu je bogat, a Dubravko Čepulić Polgar nastupit će uz također nagrađivanog glazbenika, profesora tamburice Franju Pečarića. On će na Bisernici uz Orgulja nastupiti u utorak 7. svibnja u Župnoj crkvi Svetog Antuna Padovanskog u Voloderu. To sam vas upravo htjela pitati, otkud ideja spojiti ova dva instrumenta? Znači, Bisernica i Orgulje, moram priznati, evo ja nisam osobno nikad čula takvu kombinaciju, ali vjerujem da će biti sjajno i da će mnogi upravo isteznati želje možda dodatno biti pozvani, odnosno željeti doći i prisustvovati tom koncertu, jer kako, evo možete nam otkriti, kako ste povezali ta dva instrumenta? Pa, već dugo je to u planu da spojimo bisernicu, tamburicu i orgulje. I nije to zapravo novost. Novost je u našem festivalu. Nije česti spoj, ali evo, s obzirom da je tambura već instrument koji je dignut na razinu sveučilišnog obrazovanja, dakle na Muzičkoj akademiji se možete studirati i tamburicu, tako da zaista je vrijeme da i tamburicu promatramo i slušamo u tom kontekstu, pa mi ćemo na tom koncertu slušati dijela Beethovena, Bacha, Matza, Mozarta, Handla, Frescobaldija. Dakle, neće to biti neka tradicionalna glazba, možda za bis. Ali, dakle, to je tamburica, odnosno bisernica, vjerojatno, zapravo sigurno podsjeća jako na mandolinu. A mandolina je bila instrument koji je itekako su skladao Vivaldi je skladao. To su instrumenti koji itekako mogu funkcionirati kao koncertni instrumenti, solistički, i ja se jako veselim u ovoj kombinaciji, jedva čekam taj koncert. Uz bisernicu slušat ćemo povijesne orgulje Antuna Šimenca iz 1863. godine. To je jedini njegov sačuvan rad. Imao je uz te orgulje u Sisačkoj biskupiji i orgulje u Gorama i Hrvatskoj Dubici. Obje su uništene, oba instrumenta su uništene u Domovinskom ratu. Te iz Gora su čak bile i nagrađene 1864. na Velikom sajmu u Zagrebu, pa postavljene u Gorama srebrnu medalju. Mislim da su dobile. Dakle, ovo je uistinu, te orgulje koje ćemo čuti su jedini sačuvan rad na tom području ovoga graditelja i eto, jedan mali slatki instrumentić
sa tim jednim, sa tom bisernicom koja isto ima jedan profinjeni, suptilni zvuk, mislim da će to biti sjajna kombinacija. Kada govorimo o glazbenicima, odnosno profesionalnom sviranju, dakle, orgulja, vjerujem da ste i tu mnogo doprinijeli. Kako biste nam predstavili tu suradnju sa orguljašima, koliko je novih, koliko je možda i vaš, koliko su ovi vaši projekti pridonijeli tome da se neki mladi, neke nove generacije malo više zainteresiraju i krenu u te vode? Pa ja se nadam da je pomogao. U svakom slučaju pomažemo osvještavanju uopće koliko su orgulje prekrasan koncertni instrument, kraljica instrumenata, i svakako uistinu možemo pratiti da sve više i više mladih vrhunskih orguljaša kod nas. Naravno, nije tu samo Ars Organisicije, tu je već ono dugovječni festival orgulja Heferer, pa nekada je bio i Organum Histrije, sad je protekli godina i obnovljen. Pa evo, Ursa Ljuban, koja isto tako novo ime, a cijenjena orguljašica iz Trogira, ove godine pokreće i festival orgulja Trogir. U Zadru imamo novi festival orgulja, u Slavoniji imamo. Znači, počinju se i ti novi festivali. Mislim da smo više ovim festivalom potaknuli pojedine sredine u kojima imamo povijesne orgulje da se organiziraju događanja, da se organiziraju festivali, pa onda više sa kolegama surađujem u tom smislu da im pomognem savjetima iznjedriti tu priču. A što se tiče orguljaša, to možemo zahvaliti Muzičkoj akademiji i svim školama koje su uvele orgulje kao predmet, glazbenim školama, i koje zapravo odgajaju i educiraju naše mlade orguljaše koji su sjajni. Kako biste ocijenili odaziv publike s obzirom na početke, pa onda evo i taj potres koji vas je malo osujetio u vašim planovima, a onda evo ipak do ovih dana i vremena, kako publika reagira, kako je to bilo prije, kako je danas, koliko ste zapravo pomogli u toj edukaciji? Pa, kao što sam rekla, imali smo jedan ogroman rast i baš očigledan razvoj publike, gdje god bi u Sisačkoj biskupiji organizirali koncerte, bilo u festivalu Ars Organisicije ili u Zrin festivalu, koji se također održava na tom području, tražilo bi se mjesto. Iz pastoralnih centara i župnih ureda su se nosili stolci za publiku. Jednostavno, imali smo krcate crkve. Međutim, to se vidno promijenilo sa potresom i koronom, koja je bila dugotrajna i u kojoj smo mi cijelo vrijeme održali naše programe. No, međutim, poslužili smo se, kao i većina kulture, kako je opstala zapravo online, tako smo i mi zapravo streamali. Pa tim putem smo onda zapravo izgradili nove neke veze, jer smo međunarodnu dimenziju festivala upravo na taj način spasili, jer se streamalo iz Pariza, iz Beča, iz različitih, znači, evropskih sredina su baš održavali i streamali koncerte, prenosili uživo za Ars Organisicije. Zatim, isto tako, važno je reći da smo u tom, znači, na taj način ostvarili i jednu interkontinentalnu vezu, pa imamo medijskog pokrovitelja iz Japana koji nas već 4 godine, ovo je sad već 5. godina kako nas prati. Sve naše sadržaje prenosi japanskoj publici i prevodi sve da je razumljivo. I mi zapravo na našim YouTube kanalima imamo ogromnu gledanost upravo iz Japana. Tako da iskoristili smo, rekla bih, tu situaciju koja je bila stvarno teška, da se nešto iz toga dobro napravi. A dalje radimo na razvoju publike. Sad ćemo vidjeti kako će biti u Zagrebu Crkva Svetog Marka, a i u Bazilici. Upravo sam htjela reći, još je jedan koncert, i to u Bazilici.
organizaciji svoje dobrantina. Tako je, pa tu se nadamo ipak predstaviti široj publici i na neki način cijelu tu priču o orguljama Sisačke biskupije, njihovom stradanju, potrebi za zaštitom i obnovom orgulja, ali i postojanju još uvijek povijesnih orgulja na području Sisačke biskupije, da ćemo imati prilike ispričati pred širim auditorijem i predstaviti naše umjetnike i naš festival, evo, Zagrebu. Ipak je to glavni grad Hrvatske i velika nam je veselje. To je opet, velim, u toj situaciji koja je teška, napraviti iz toga nešto dobro i nekako na neki način polučiti dobar rezultat. To pokušavamo sad s ovim punoljetnim izdanjem festivala. Pa prije nego što opet odemo u Zagreb, moram reći da smo i u Hrvatskoj Kostajnici na jednom koncertu u srijedu. U Hrvatskoj Kostajnici u kombinaciji s trubom. Tako je. Onda kasnije dolazi, evo, i saksofon. Pa možete i taj dio malo prokomentirati. Pa da, u Hrvatskoj Kostajnici smo u srijedu, 8. svibnja. Uvijek jako rado dođemo u Hrvatsku Kostajnicu, u Župnu crkvu Svetog Antuna Padovanskog. Ipak je Kostajnica grad koji je na području Sisačke biskupije uz Petrinju imao najveći broj povijesnih orgulja, čak njih 4. Dobro, nisu sve bile orgulje pozitivi, manji su instrumenti neki bili, ali mislim 3 orgulje su uništene, i kao i cijela sakralna baština u Domovinskom ratu. No evo, hvala Bogu, u Župnoj crkvi Svetog Antuna Padovanskog imamo orgulje. Na njima će svirati Ursa Ljuban, koju sam malo i predstavila, a uz nju mladi trubač Ivan Đuzel. Opet složili su prekrasan program: Caccini, Stradella, Handel, Martini, Sansen. Dakle, dijela koja će sigurno oduševiti našu kostajničku publiku, koju moram pohvaliti da iz godine u godinu sve veći odziv publike, svi su zainteresiraniji i to je vesela publika koju se uvijek jako rado vraćamo. A onda se festivalski vikend, završni vikend, počinjemo opet u Zagrebu. U subotu 11. svibnja smo u Bazilici Svetog Antuna Padovanskog na Svetom Duhu. Tu imamo jedan krasan koncert kojem se također jako veselim. Naša predivna mlada sopranistica Marija Ticel, Slavonka, rodom trenutno u Beču, dolazi za festival u Zagreb. Uz nju će biti Tomislav Žužak, saksofonist, pedagog, komorni i solistički umjetnik, jedan sjajan, sjajan glazbenik, i njih će zapravo sve skupa organizirati program, složiti i pratiti na orguljama Alen Kopunović Legetin, koji je i desna strana festivala i aktivni član ove udruge. I jedan krasan program nam je složio. Alen je poznat po tome da zna složiti sjajne programe, uvijek iznenađuje promišljenim programima u kojem su uvijek jako zastupljena djela hrvatskih skladatelja, puno obrada koje prvi puta imamo prilike čuti za ansambl koji je složio, praizvedba, uvijek poneka i praizvedba mladog hrvatskog skladatelja. Tako će i ove godine na programu, naravno uz djela starih majstora, biti i djela hrvatskih skladatelja, oca Kamila Kolba, zatim Dalibora Bukvića, Josipa Prajeca, Alana Kljajeća, čiju ćemo jednu i praizvedbu čuti i tako dalje. I festival zaključujemo u nedjelju 12. svibnja u Bazilici Svetoga Kvirina u Sisku, povodom 110. obljetnice rođenja i 60. obljetnice smrti hrvatskog svećenika, velikog skladatelja, muzikologa, dirigenta i pedagoga Albe Vidakovića. Koncert će održati profesori i studenti Instituta za crkvenu glazbu Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, pod vodstvom orguljaša Milana Hipšera, kojem zahvaljujem što je sve to skupa uspio organizirati na našu zajedničku ideju, da evo na ovaj način i festivalski proslavimo obljetnicu i obilježimo ju. Također zahvaljujem i profesorima Mirti Kundre i Elizabeti Zalović, iz čijih klasa studente ćemo slušati. Bit će i vokalnih izvedbi i instrumentalnih izvedbi na orguljama, tako jedan lijepi program su nam složili.
prekrasno. To su te nove generacije koje, evo, uključuju se u ovako velike projekte i svakako imaju svoje mjesto u cijeloj toj priči. Ja vjerujem onda i kasnije u sljedećim programima sljedećih godina. Nama ostaje sada toliko vremena da pozovemo sve gledatelje, sve zainteresirane na sve ove koncerte, s tim da moramo naglasiti da je ulaz za svaki od njih besplatan i slobodan. Zato se uvijek može donijeti i stolac više ukoliko je pri ruci, da. Ako ustreba. I reći ćemo još da, naravno, kao što smo spomenuli na početku, tu vaša organizacija, odnosno vaš napor i sve ono što radite ne prestaje, jer nakon što se završi Ars Organis Siscije i proslavi ovaj veliki rođendan, kreću daljnji projekti, a to su 10. Zrin festival, pa onda nakon toga imamo festival drvenih kapela, i to 6. po redu, i onda 4. izdanje Laik Lika festivala. Nekako, rekli smo već i u našim prethodnim emisijama, proširili ste se iz tog svog područja i pokušavate doista svaki dio Lijepe naše prikazati u najboljem svjetlu, s obzirom na umjetnost, na glazbu i sve ono što je živjelo još nekada davno, a treba biti prisutno i danas u našim životima. Pa da, zapravo nekako od une do Jadrana, to volimo reći. Na 7 županija čak smo se proširili i djelujemo. Odmah brzo nakon Ars Organis Siscije ide 10. Zrin festival, koji će od 2. do 22. Zapravo slaviti baštinu zrinskih, jer ćemo prekrasne koncerte upravo na autentičnim lokacijama baštine zrinskih izvoditi, pa moram naglasiti, možda sad neće biti vremena da cijeli festival prođemo, ali svakako otvorenje festivala, koje već jako dugo je to bilo u planu, da nekako probamo izvesti operu Nikola Šubić Zrinski na Zrinu, i to nam je veliko veselje da ove godine u izvedbi sjajnih, rekla bi, elitnih glazbenika hrvatskog vokalnog ansambla Sveti Blaž, jedno polukoncertnu, poluscensku izvedbu opere Ivana Plemenitog Zajca, dakle Nikola Šubić Zrinski na Zrinu, očekujemo, i to u nedjelju 2. lipnja u 17 sati, dakle dnevni koncert, ali kojem se strašno veselimo. U okviru 10. Zrin festivala u Sisačkoj biskupiji bit ćemo još i naravno u Sisku, u Kaptolu ćemo, u Kaptolu Sisačke biskupije predstavit ćemo i projekt Hrvatske naklade za znanost. Tu ćemo, dakle, profesor doktor znanosti Hrvoje Kekez i Krešimir Regan predstavit će topografiju srednjovjekovne Zagrebačke županije. Osim toga, baš na samo Antunovo, na Svetoga Antuna u Hrvatskom Čuntiću, imat ćemo koncert u crkvi Svetoga Antuna Padovanskog, Zagrebački tamburaški kvartet. Također planiramo jedan koncert u Gornjem Viduševcu, gitarist trio Evokacijon. Osim toga, imamo jedan zgodan tematski udaraljkaški glazbeno trodnevlje u Karlovačkoj županiji, koje će trajati od 7. do 9. lipnja. Počinje glazbenim radionicama za udaraljkaše u glazbenoj školi Karlovac, a onda u subotu smo u Starom gradu Dubovcu, gdje će voditelji radionica Bojvan Ojan i Filip Merčep izvesti jedan koncept na udaraljkama, a cijelo trodnevlje završavamo u Starom gradu Ozlju koncertom Bing Bang ansambla, također udaraljkaškog ansambla. Moram naglasiti da u Starom gradu Ozlju družba Braća Hrvatskoga Zmaja uvijek partnerski i prijateljski sudjeluju u realizaciji ovih naših koncerata u okviru Zrin festivala. U
Primorsko-goranskoj županiji u suradnji sa Prirodoslovnim muzeom Rijeka u Kaštelu Zrinskom radimo evo već drugu godinu za redom, dakle u Brodu na Kupi, edukativne radionice za djecu. Imamo i radionicu kreativnog pisanja, prirodoslovnu, povijesnu radionicu, uistinu. I cijeli postav će zapravo cijeli dan biti otvoren za goste festivala, tako da bit će jedno jako lijepo druženje 14. lipnja u petak u Brodu na Kupi u Kaštelu Zrinskome. Cijelu festivalsku priču ovogodišnju 10. Zrin festivala zaključit ćemo u Međimurskoj županiji, u takozvanom Novom Zrinu, u Čakovcu. Tamo planiramo u okviru Čakovačkog ljeta u subotu 22. lipnja izvesti koncert BS Funstellation. Oni će izvesti jednu jazz reinterpretaciju Mozarta. I tako, jedan opet velim bogati, lijepi program kroz kojeg sam sad na brzinu prošla. Mislim da sam čak sve ispomenula u okviru Zrin festivala. A onda sa malom pauzom slijedi nam 6. festival drvenih kapela od 30. lipnja do 7. srpnja. Tu, dakle, Velika Mlaka, Brest Pokupski, Buševec, Ljevište, Fanki, Velika Gorica, Donja Lomnica, Jakuševac, u Zagrebu smo. Tu vjerujem da ćemo se naći, pa možda još jednom podsjetiti naše gledatelje i skrenuti im pažnju i na ovaj prekrasan festival. To su prekrasne male drvene kapele, ali opet sa takvim posebnim duhom i ozračjem uz ove koncerte i cijeli vaš program isto tako dovedu mnogobrojnu publiku i zapravo ožive te nekadašnje trenutke na jedan poseban način. Sada ćemo ovdje morati stati jer smo potrošili svoje vrijeme, međutim, jako mi je drago da smo tako gotovo u jednom dahu prošli kroz ovo jer je doista zanimljivo i vjerujem interesantno svima onima koji su nas gledali i slušali i da će se i neka nova publika dodatna još priključiti u sve one koji su se već imali prilike oduševiti svim ovim koncertima. Stoga, evo još jedan vaš poziv svima onima koji do sada nisu imali prilike ili su nekako možda mislili da to nije za njih ili jednostavno nisu uspjeli odvojiti vrijeme za neke od koncerata. Da, treba si taj gušt priuštiti, a pogotovo kad vam se ovako nudi, slobodno dođite. Od 5. do 12. svibnja smo u 18. Međunarodnom orguljaškom festivalu Ars Organisiscije. Cijeli program festivala možete vidjeti na web stranici festivala, na Facebook stranicama festivala. Jako smo aktivni na društvenim mrežama. Isto tako i za 10. Zrin festival i za sve festivale koje Hrvatska udruga Ars Organisiscije radi. Imamo i svoju stranicu same udruge, pa onda možete vidjeti i koji su to sve projekti koje radimo i odmah će vas stranica odvesti na festivalske stranice. Tako da, evo, dođite svi, uživajte s nama, upoznajte se s onim što radimo i što je najljepše od svega, družimo se zajedno, uživamo u glazbi, otkrivamo sami sebe i one najljepše dubine samoga sebe glazbom. Povezujete i glazbu, i prirodu, i hrvatsku tradiciju, glazbenu baštinu, sve zajedno, dakle, u ovim posebnim i prekrasnim vašim projektima i događajima. Stoga, što reći na kraju, doista, evo, pogledajte same programe, proučite malo Facebook stranicu, malo internet, dakle, web stranicu Hrvatske udruge Ars Organisiscije. Tamo ćete pronaći sve podatke o svim ovim projektima i koncertima koji zapravo na neki način svoj kraj imaju na jesen. Spomenuli smo i još jednom ponavljamo četvrto izdanje Laik Lika festivala, ali kroz naš program ćemo vas do tog vremena još naknadno i mi obavijestiti i pokušati vam dočarati sve ono što se tamo nudi. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vam na pozornosti, dragi gledatelji. Ostanite uz Laudato TV, slijedi pregled dana. Srdačan pozdrav.
Župa Svetog Marka Evanđelista na Zagrebačkom Gornjem gradu proslavila je svog nebeskog zaštitnika, prvi puta nakon obnove crkve od potresa. Misno slavlje u jutarnjim satima predslavio je župnik velečasni Vladimir Magić, koji je u propovedi poručio kako nam Isus ostavio zadatak, i to ne lagan, da svatko od nas propovede evanđelje svakom čovjeku. Danas mi moramo istu tu riječ propovjedati drugima. Moramo uprisutniti drugima, svojim prijateljima, susjedima, djeci, roditeljima, strancima. Jer Isus kaže svemu stvorenju, ne samo nekima, propovijedajte svemu stvorenju, propovijedajte svima. Moć pisane riječi je ogromna. Svi čitaju danas. Danas nema nikoga bez mobitela, bez nekakvog portala da nešto čita, proučava. Stalno ga nešto zanima. Što? Što ga zanima? A Isus Krist je ovdje ostavio sebe. Čitamo li mi tako rado evanđelje kao što čitamo različite druge napise? Evanđelje je knjiga života. Nije pisana za trenutak ili samo za vrijeme dok Isus bio na zemlji, već te poruke traju za uvijek i odnose se na sve naraštaje, istaknuju propovjedi. Zar je pitanje koju knjigu mi čitamo, koju knjigu mi želimo usvojiti i koja knjiga postaje pravilo našeg života? Je to evanđelje ili su to nekakvi drugi tekstovi na ovim našim pomagalima, kako mi to zovemo, ili je to sasvim nešto drugo? Isus Krist želi da mi budemo obavijestit. Pođite po svemu svijetu, propovijedajte evanđelje. Obvezao je nas, ne svećenike, i vas, svakog od nas, svaki koji je kršten u njegovo ime. Evanđelje se može propovijedati ako ga nosiš u sebi i ako živiš po njemu. Sveti Marko Evanđelist, autor je najstarijeg i najkraćeg evanđelja. Bio je u pratnji apostolskih prvaka svetih Petra i Pavla, ali i drugih koji su bili bliski suradnici i slušatelji samoga Gospodina. Za ovaj blagdan veže se blagoslov polja i usjeva.